Dječija zatvorena igraonica je jedna od najvećih u kantonu Sarajevu i prva ovakvog tipa u Novom gradu. Uskoro će otvoriti svoja vrata za sve mališane, ne samo ove lokalne zajednice, nego i Sarajeva. Djeca svih uzrasta u ovoj igraonici moći će pronaći sadržaj za sebe, s obzirom da je uređeno tako da je mobilijar, ali i aktivnosti pomno biran za sve. Edin Čano, direktor Lokoma, kazao je da je do sada nedostajala igraonica ovakvog tipa, naročito u jesenje i zimsko doba kada zbog padavina ili drugih vremenskih neprilika djeca nisu imala adekvatan prostor za igru i druženje u ovom centru. Vjerovatno jedna od najvećih igraonica trenutno u kantonu Sarajevo. Malo ima ovakve na Novom gradu, pogotovo nemamo, što je djeci falilo. U sklopu ove igraonice bit će i rođendana, tako da će djeca moći ovdje da slave rođendane, bit će sve obaviješteni oko cijena, oko svega. Možemo reći da nećemo biti skupi. Cijena igraonice će biti, prvi sat će biti 3 marke, drugi 2 marke i svaki naredni sat marka. Mislim da je tu u odnosu na druge igraonice u trenutnom gradu Sarajevu da ćemo biti najjeftiniji i najpovoljniji. A sadržaja će biti mnogo. Tako onaj u sklopu rođendana da ne otkrivamo sada sve. Kad dođe u djeca, kad otvorimo, družićemo se, pjevat ćemo i na kraju ćemo dogovarati, naravno sa roditeljima ćemo najviše dogovarati oko ti neki angažmana naši. Igraonica će pružati i usluge poput proslave rođendana i drugih aktivnosti, sve zarad sreće i radosti mališana Novog grada. Dobra vijest je što je općina Novi grad nedavno implementirala i stavila u upotrebu i Centar za kulturu i edukaciju Safet Zajko, gdje u ovom trenutku više od 500 mališana, školaraca, pohađa različite sekcije i radionice, a studenti i stariji đaci imaju priliku učiti u moderno opremljenim čitaonicama. Nova igraonica samo je jedna u nizu edukativnih i zabavnih aktivnosti kojom ova općina pokazuje i dokazuje da misli na sve uzraste od onih najmanjih koji će već krajem mjeseca imati novi prostor za igru, pa do đaka i studenata koji već uspješno koriste svoje prostorije u centru Safet Zajko.